žena i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam učvrsti ufanje. Preko majke Marije dolazimo kod Isusa. Ona nam obećava, ako svaki dan molimo njenu krunicu, da nećemo da zalutamo. Na želje gledatelja emisije Pod poti, posebno i hrvatskog govornog područja, danas lijepo pozdravljam fra Nikola Šantek. Hvala Isus i Marije. Uvijek Isus i Marije. Drago mi je da ste sa nama, pa bih vas ukratko zamolio da se našim gledateljima ukratko predstavite. Evo, pozdravljam sve gledatelje ove emisije. Ja sam fra Nikola Šantek. Ovdje u Zagrebu sam mjesni asistent Udruge Vojske bezgrešne. Isto tako sam i područni asistent, a osim toga tajnik sam naše hrvatske provincije Svetog Jeronima, Franjevaca, Konventualaca, Minorita u Sloveniji. Isto tako odgojitelj sam bogoslova, odnosno onih mladih ljudi koji se pripremaju za svećeništvo. Naše fratre, patre u Sloveniji, Minorite, smo upoznali, ih možete pogledati na katoličkom web sajtu Verke Cikve i vlast biskupska konferencija o Ljubljani. A vas bi pitao, kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje? Pa mene Bog pozvao još kao dijete, možemo reći, budući da sam došao u ovaj samostan sa 14 godina. Bio sam u župi svojoj, gdje su također Franjevci, Konventualci, Minoriti. Tamo sam ministrirao, okupljali smo se oko fratara i evo, na neki način to me ponukalo, njihov primjer, njihov život, da dođem ovdje u samostan. Zaštitnik vaše provincije je Sveti Jeronim. Ko je Sveti Jeronim? Sveti Jeronim je svetac iz prvih kršćanskih vremena. Na poseban način poznat je zbog toga što je preveo Bibliju sa grčkog na latinski jezik, isto tako sa hebrejskog, Stari zavjet, i učinio je dostupnom ovom dijelu svijeta. On je isto tako bio rođeni, tako kažu, Dalmatinac iz ovih naših krajeva, a budući da smo bili nekada dalmatinska provincija, onda su nekako u ono prvo vrijeme fratri uzeli toga zaštitnika, dakle toga sveca kao zaštitnika provincije. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vaše svetišće i župu Svetega Antona Padovanskog. Pa evo, ova župa ovdje je u zapadnom dijelu grada. To je župa Svetog Antuna Padovanskog. Sveti Antun je, nadam se, svima koji gledaju jako poznat, tako da ne bih volio posebno trošiti na njega riječi. Župa ima oko 15.000 duša. Dakle, jedna je od velikih župa ovdje u ovom dijelu Hrvatske i u ovom dijelu Zagreba. Kako vi vidite Franjevačku mladež? Franjevačku mladež kao Franjevačku mladež ili... Možda jedna i druga. Kao zajednicu, kao udrugu, Franjevačka mladež ovdje postoji već dugo godina i okuplja se oko fratara. Čak sam bio i asistent neko vrijeme, tako da dobro poznajem te mlade koji su dolazili, koji dolaze ovamo u ovu župu. Naime, to su mladi koji su na poseban način našli Boga kroz Franjevaštvo, upoznavajući život Svetoga Franje, upoznavajući Franjevce. I evo, tu se okupljaju oko ove župe, oko ovog samostana. A što se tiče mladih koji čeznu za onim franjevačkim, to jest koji možda imaju neki duhovni poziv,
Nemamo ih previše, ali ih imamo dovoljno. I mislim da bi ih zasigurno moglo biti i više. Ali oni koji jesu došli evo, u samostan i koji se pripremaju za svećenički, odnosno redovnički poziv, su zaista evo, dar svima nama, jer su, to mogu reći kao odgojitelj, posebni ljudi i imam sve pohvale za njih. Lijepo, lijepo. Ovo emisiju smo počeli sa klanjenjem sa Svetom Isom, sada bi vas pa zamolio da nešto više kažete o vojski bezgrešni, o njezinom početku i o Svetom Maksimilijanu Kolbeju. Dugo bi se moglo pričati o Svetom Maksimilijanu Kolbeju i o vojsci bezgrešnoj, ali evo možda nekoliko bitnih točaka koje su obilježile udrugu vojske bezgrešne. Dakle, same riječi govore da je to udruga koja na poseban način štuje blaženu djevicu Mariju Bezgrešnu, koju je osnovao sada sveti Maksimilijan Marija Kolbe, tadašnji Franjevac, na početku 20. stoljeća. Naime, uskoro slavimo, 2017. slavimo 100-godišnjicu osnutka te udruge, koja za cilj ima obraćanje nevjernika kroz molitvu, kroz život i kroz svjedočenje, kao što sam to rekao, na misi Krista u svakodnevnom životu. Isto tako, na još posebniji način, ta udruga promiče molitvu za obraćanje neprijatelji crkve, odnosno masona i svih onih koji danas djeluju protiv crkve. Pa evo, to je nekako središnje poslanje svakog onog člana koji se učlani u ovu udrugu. Sveti Maksimilijan je tu udrugu osnovao u Rimu. Kasnije bi onda širio, kad se vratio u Poljsku kao mladi svećenik, širio je po Poljskoj i po cijelome svijetu. Na poseban način bio je apostol tiska, to jest tražio je načina kako bi preko tiska, preko časopisa, dolazio do obraćenika i do obraćenja mnogih. Tako da je i pokrenuo časopis vojsku, odnosno bezgrešne, da. Ali časopis vojske bezgrešne koji je onda evo, na neki način slao po čitavom svijetu. Bilo u Poljskoj, bilo u Europi, pa sve tamo do Japana i ostalih tada jednostavno nekršćanskih i nekatoličkih zemalja. Sve se vjerojatno gledatelji će pitati ko može da postane član vojske bezgrešne. Član vojske bezgrešne je lako postati, ali svakodnevni trud koji taj član mora učiniti je zasigurno nešto teže u životu svakoga čovjeka. Član može postati svako, kogod želi. Dakle, može se prijaviti osobi, asistentu koji je zadužen za vojsku bezgrešnu u njegovom mjestu, odnosno na njegovom području ili na nekoj nacionalnoj razini. Treba poslati svoje ime i evo tako izraziti želju da postane član vojske bezgrešne. Sad je bilo pravo, kada imate vi susrete, molite članove vojske bezgrešne, pa možda će bi iskoristili priliku pa možda da ih povabite. Evo, ja što se tiče, mogu govoriti što se tiče zagrebačkog područja, dakle u Zagrebu na Svetom Duhu, u crkvi Svetog Antuna, imamo susrete svaku drugu subotu u mjesecu. To je naš središnji susret. Isto tako, sada smo malo mijenjamo način djelovanja udruge, pa ne mogu reći za druga mjesta gdje točno se susreću. Znam za
otok Cres, da se susreću svakog osmog u mjesecu. Pa evo, ako ima nekih tamo Cresana i nekoga ko gleda, dakle, dobro su došli. Ovdje imamo osim susreta redovitih, isto tako izvanredne susrete. Evo, imamo i hodočašće u Olimje, u Sloveniju. Tamo ćemo se susresti 16. svibnja. Pa evo, pozivam ako netko iz Slovenije želi doći, da je dobro došao. Primijetio sam da imate Veritas, glasnik svetega Antona Padovanskog, pa možda koju riječ, šta tamo unutra piše? Mislim da bi to bolje urednik rekao nego ja, pa pitat ćete sigurno urednika, je li tako, fra Josipa Blaževića, to pitanje. Naravno, taj časopis je jedan časopis koji općenito govori o svetom Antunu, o životu u vjeri, pa svi koji to žele vidjeti i čitati, slobodno ga uzmu u svoje ruke. Lijepo. S nama je provincijal fra Josip Blažević, hvala Isus i Marija. No, neka hvala, lijepan pozdrav. Možda bi vas u početku pitao kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje? Dakle, jedno pitanje koje je učestalo i na koje ni sam često puta ne znam odgovoriti, jer se nalazim pred nekim otajstvom. Prije svega, kad je riječ o duhovnom pozivu, ja uvijek mogu govoriti unatrag. Kako sam spoznavao Boga, rođen sam u jednom malom selu u Slavoniji. Dakle, bio sam već milošću Božjom očuvan od koje kakvih izazova kojima su današnji ljudi često puta izloženi, mladi ljudi. I ono s čime sam bio tijesno povezan, posao nas djece u Slavoniji, bilo je kupljenje šljiva. Posao kojeg ja nisam volio, moram priznati, ali sam morao obaviti. I tako, skupljajući i protiv volje šljivu za šljivom, jednom je bio dan jako lijep, kao što je i danas, sunčan, vedar. Ja sam nekako po naravi bio dobre volje i počeo sam skupljati šljive, ali uvijek nekako, neka ova šljiva bude za duše u čistilištu, neka bude za obraćanje grešnika, neka bude za ovu i onu nakanu. I vidio sam da još nakana imam, a šljiva više nema. I shvatio sam da sam ušao u jedan duhovni svijet koji za mene nije postojao, ali se tada otvorio i vidio da se može putem kontemplacije obavljati svakidašnji posao. I to je bilo za mene jedno prvo duhovno otkriće, a kao dječak sam već bio ministrant u župi aktivan i bilo je nekako i naravno da sam počeo o tom duhovnom pozivu razmišljati, ali nisam sebe vidio u tome. Završio sam srednju školu, otišao u vojsku i tek nakon toga prijavio se u bogosloviju, jer taj unutarnji nemir koji je bio od početka, a kojemu ja nisam posvećivao pažnju, kojega nisam bio ni svjestan, ali je on rovario, tek se smirio kad sam odlučio ići putem redovništva. Hvala za ovo svjedočanstvo. Rajo se, vi ste provincijalni ministar Franjevca, komentualaca, pa bi vas zamolio da našim gledateljima predstavite provincija Svetega Jeronima. Naša provincija Svetog Jeronima, Franjevaca, komentualaca u Hrvatskoj nije brojčano osobito velika, ima nas 70-ak članova. Raspoređeni smo po raznim dijelovima Hrvatske, dakle od istoka Hrvatske, istočne Hrvatske sve do juga, ali i po raznim drugim dijelovima. Dakle, bavimo se različitim aktivnostima. Jedno je ono uobičajeno, to su župe, imamo dakle pastoral, a drugo je apostolat. Jedan od apostolata svakako je prepoznatljiv kod nas u našoj provinciji Vojska Bezgrešne, ali smo u zadnje vrijeme pokrenuli i nešto novo kao što je Hrvatski Areopag, Centar za međureligijski dijalog, i s druge strane smo pokrenuli i kršćansko kazalište. Do sada smo na osobit način bili zapaženi sa mjuziklima Život za život i Uskrsli,
koji je već davan u gradskom kazalištu, postale su brojna gostovanja. Dakle, riječ je o jednom novom obliku apostolata i u ovom trenutku kada nas crkva poziva na novu evangelizaciju, upravo smo u traganju da što više vlastitu karizmu predstavimo i crkvu u Hrvatskoj obogatimo vlastitu karizmu. Možda spomenuti, mi imamo i braće u inozemstvu, dakle od Njemačke, Amerike, Kanade do Italije, gdje smo prisutni kao ispovjednici u Vatikanu. Naš jedan fratar u tajnom Vatikanskom arhivu, arhivar. Dakle, na raznim područjima nastojimo odgovoriti na izazove crkve u današnjem vremenu. Vjerovatno kad ste napomenuli kazalište i ovaj novi prijem u crkvi, vjerovatno se sa time i bliže mladima. Pa to je točno i želja je približiti se i na jedan novi način njima razumljiv ponuditi kršćansku poruku, poruku evanđelja. Ali je još nešto ovdje vrijedno zapaziti, a to je da su se sami mladi koji imaju talenta uključili i oni su ti koji izvode predstave. Mi smo samo producenti, rekao bih tako, koji nudimo mjesto, prostor i izvedbe, a oni su ti koji izvode i ono što se lijepim pokazalo, to je među njima samima stvoreno zajedništvo s jedne strane i s druge strane što su neki među njima po prvi puta upoznali kršćanstvo upravo glumeći neke uloge svetaca, Isusa Krista i slične, i tad su prvi puta osjetili snagu kršćanstva i sami bili evangelizirani. I ako nije bilo nikako drugog ploda, smatram da je ovo uistinu najljepši kad sve druge stvari stavimo na stranu. Vi ste i predavatelj. Kad ne poznajemo dosta evanđelija i katoličke vjere, vjerovatno ima i gledatelja koji još nisu upoznali Božju riječ, Božju ljubav, pa bi vas lijepo zamolio kako se zaštititi prema zlu. Dosta puta i zlu se prikrije, pritaje i kako da ga nema, ali postoji. To je vrlo jednostavno. Po meni to nadasve jednostavno, samo je bio sam nekada dijete i nekako me nije prihvaćalo ono što je naše kršćansko, nego nešto novo. Nije nikada bilo mi na prvom mjestu, niti sam cijenio ono što napravi moja obitelj, nego ona druga. I tako i mi danas, i to je danas obilježje očito svih mladih, ono tuđe je nekako bolje. I čovjek je, manje ga poznajem, pa je egzotično, pa je izazovno. Međutim, ima jedna zgodna priča koja najbolje ilustrira i daje odgovor kako odgovoriti na ove izazove s kojima se susrećemo. Bio neki mladić koji je želio postati kamenorezac i otišao je kod majstora koji mu je prvi dan kao zadaću dao da drži jedan komad mramora. Ovaj je bio malo razočaran sa zadaćom, kad je došao drugi dan dobio isti zadatak. I drugi tjedan, i drugi mjesec, i kad je godina završila, došao je ponovo na posao i majstor mu je dao obični kamen. Čim ga je uzeo u ruku, rekao, to nije mramor. A majstor mu je rekao, sad si ispekao zanat. Sad znaš što je mramor. I kad bi mi, kršćani, dobro poznavali vlastitu vjeru, kad bi poznavali Sveto pismo, to je taj kamen kršćanskog života, mi bi vrlo brzo i lako razlikovali ono što nije kršćansko. Jer smo navikli na finu hranu, kao oni koji umiju degustirati u dobroj hrani ili u kvalitetnim vrstama vina. Čim podmetneš nešto što nije takve kvalitete, on će to raspoznati. Ali neko ko se ne razumije u te stvari, njemu postaje sve jednako. Mislim da je odgovor upravo nova evangelizacija koju crkva nudi, otkriti blago vlastite vjere, ono što nam je ponuđeno, ono što imamo na raspolaganju, nećemo imati potrebe za nečim izvan toga, jer nam je u Kristu doista Bog sve dao i otkrio najveću ljubav i to se ne može porediti s ničim drugim. Hvala lijepo. Vi ste urednik Veritasa i bi vas, vas zamolio da nam nešto šire kažete o njemu, o Veritasu, časopisu. Pa, to je prije svega u Hrvatskoj najstariji katolički časopis koji ukontinuirano izlazi od drugog Vatikanskog koncila, dakle nakon postkomunističkog razdoblje. I to je ono što ga obilježava kao jedan prepoznatljiv list, jedan ozbiljan list, nije list koji je sklon senzacionalizmu, rekla kazala, nego širi poruku evanđelja. Želimo biti otvoreni svima.
danas u ovome svijetu multimedijalnome nije lako naći čitalačku publiku i to vjernu publiku. Veritas uglavnom ide svojim uhodanim ritmom, godinama, desetljećima i u tom smislu naglasak je na poruka koju nam je donio Sveti Antun i tijesno smo povezani sa svetištem Svetog Antuna u Padovi. Mjesečno uglavnom nastojimo organizirati hodočašće u Padovu, tako da je to list štovatelja Svetog Antuna prije svega, ali su obuhvaćeni brojne druge teme, tako da se ne ograničujemo samo na krug štovatelja Svetog Antuna, iako je to jedna prepoznatljiva crta. Pratimo sva događanja u crkvi i u svijetu, jer smo obuhvatili i ove razne nove religijske pokrete, nova događanja, ali osim časopisa u okviru izdavačke kuće Veritas također imamo brojna druga izdanja, različite literature svih profila. Sve ono što bi današnjim vjernicima, današnjim kršćanima u crkvi i u svijetu koji traže odgovore na ta aktualna pitanja i problematiku mogla biti od koristi, mi nastojimo prevesti, nastojimo učiniti tu literaturu dostupnom. I u tom smislu vidim i budućnost Veritasa u tim nekim okvirima. Evo sad u okviru Veritasa i naše župe Svetog Antuna Padovanskog, to treba posebno istaknuti, jesu nikle i te ideje o tom kazalištu i koncem svibnja organiziramo i prvi festival kršćanskog kazališta, dakle uoči Antunova, Antunovi dani, dakle da sve amaterske skupine koje se bave promicanjem kršćanskih vrijednosti teatralno, dakle kazalištem, da ih okupimo, povežemo, da se ohrabre i da na neki način jedni drugima budu osnaženje, da je moguće raditi alternativu u našem društvu u kojem živimo i da je moguće ponuditi poruku evanđelja kroz medije, komunikaciji, kulturu u kojoj živimo. Kako vi vidite štovatelje Vojske Brezgrešne kao svećenik? Prije svega, ja sam pod dojmom Maksimijena Kolbea, revolucionara u svome vremenu koji je sablaznio i nas Franjevce, koji smo stalno i toliki naglasak stavili na to siromaštvo, tako da je u jednom vremenu, u jednom trenutku kad je on već i helikoptere nabavljao u ono doba i najmodernije tiskarske strojeve, kad su mu prigovorili što bi Sveti Franjo rekao, koji je govorio o tolikom siromaštvu, a vidi tebe koliko si skrenuo od tog ideala, on je sam odgovorio, zasukao bi rukavi i radio. I mi u današnjem vremenu trebamo odgovoriti na suvremene izazove pred kojima stoji crkva. Mislim da je potrebno da Vojska Bezgrešne dobije veći zamah i da to doista bude vidljivi i prepoznatljivi apostolat, ne samo pobožna udruga, nego apostolat, dakle, podrazumijeva da se Božja ljubav raspozna u djelima, u konkretnim inicijativama, da li ćemo se pojavljivati u zatvorima i davati smisa onima koji su već odavno od društva marginalizirani i otpisani, da li su to ljudi koji su bez posla, mladi, nezaposleni, oni koji nemaju perspektivu, ostavljeni od svih, dakle, kako im prići, ali nada sve kako prići u strukture društva, kroz kulturu, kroz medije i njima se služiti kao kolbe da bi današnju poruku evanđelja prenijeli suvremenom čovjeku. Tu vidim neizostavno mjesto i veliku perspektivu članova Vojske Bezgrešne. Evo ga, dakle, alternativna medicina, kritički vodič kroz nekonvencionalne načine liječenja od talijanskog liječnika Giorgia Dobrile. Dakle, na hrvatskom prvi jedan kritički prikaz alternative. Ovo smo objavili 25 godina duha Siza, jedan simpozij kojeg smo imali tjedan dana. A ovdje je riječ o prvom jednom takvom simpoziju o alternativnoj medicini, gdje se sastali predstavnici klasične medicine, onda teolozi, filozofi, indolozi i ovdje su alternativci. Onda imamo Halloween, to poganstvo staro i novo, joga i kršćanstvo, ili kod nas joga jako popularna, o Reiki je popularno, tu su razni proroci novoga doba, Paul Coelho, Redfield, ovdje je na enciklopediji New Age, gdje sam probao obuhvatiti cijelu tu problematiku kompletno tih raznih autora, a sve vezano, evo, uz tu literaturu jedinstvenu u Hrvatskoj,
što se tiče ove problematike novih religioznih pokreta, okultizma, tih magijskih praksi, New Age-a. Dakle, sve se može naći na jednome mjestu ako neko traži. Ovdje imamo dakle tu raznu rekvizite, to je tema takozvani čakri, to je dio mog doktorata, pa su zato tu mape. Tu su vam onda različiti zapisi, amajlije, talismani, sve ono što su ljudi nekada se bavili pa napustili, tražili pomoć, klub vještica, njihov statut. Ovdje su, dakle, kod nas za već za djecu postoje ovaj Witch časopis, onda za tinejdžere, za prva zazivanja duhova, sve je tu napravljeno. Crowley, otac modernog satanizma, knjiga zakona, njegova koju su mu demoni diktirali. Dakle, evo, to je jedno široko područje. A ovdje su nam dolje te kuverte raznih sekti, iseljitelja i pojedinaca u Hrvatskoj. Mi smo to se složili ovdje abecednim redom, da bude pregledno. Ovdje također je vezano uz to praznovjerje o kojemu smo nešto spominjali. To su ti bijeli slonovi, magnetne narukvice, anđeli, kristali, tarot karte. Dakle, nema čega nema. Kristali, vidite, to su značajno veliki kristali. A ovdje više kina, kineske stvari koje su prisutne, Indija sa svojim, to je to tursko oko o kojemu sam govorio, vidite, stavljaju kršćanske simbole sa poganskim, dakle, turskim ili grčkim okom s jedne strane, a s druge strane isto rade i sa muslimanskim. Dakle, bitno je samo da se prodaje, nije bitno što je stavljeno. Kod nas je jako popularan Braco, iscjelitelj koji liječi pogledom, tu su njegova 13. krako sunce kao simbol i on je podigao hram suncu u Zagrebu. Mase dolaze i to autobusima da ih pogleda. Donose mu cvijeće, a za uzeteve očekuju rješenje svojih problema. To je, evo, fenomen koji se susreće kod nas u Hrvatskoj. Ovdje su malo kineske stvari koje su prisutne. Tu su razne enciklopedije vezane za okultizam, New Age, tajna društva, astrologija, sve po poglavljima i prvi puta sve je upisano u sveučilišnu knjižnicu, to smo mi se složili, tako da je to sada dostupno. Ovo je jedan od kalendara poganskih pravi, to sam kupio u centru New Age jednom. Dakle, tu imate i Halloween i sve njegova obilježja, dakle, štovanje tih mjesečevih mjena. Evo ga, njihov blagdan Samhain, glavni poganski blagdan, to je ta noć vještica o kojoj se govori. Sada bih vas zamolio da nešto kažete o ovim simbolima koji nisu katolički. Živimo u kulturi simbola. Naša se kultura, osobito mladi, vole služiti simbolima, ali simboli uvijek odražavaju neku duhovnu stvarnost. Oni prenose duhovnu stvarnost i govore više nego li što možemo vidjeti iz njih samih. I u tom smislu govor simbola kao crkva ne smijemo obezvrijediti, jer i u crkvi se služimo govorom simbola, u liturgiji. Liturgijski jezik je jezik simbola zapravo. S druge strane, dakle, postoje nekršćanski simboli, simboli različitih religija, ali simboli poganstva. Poganstva koje je bilo u našem vremenu prije kršćanstva. I mi se danas u tom interkulturalnom, interreligijskom i inome sučeljavanju i susretanju susrećemo i s tim različitim simbolima. Često puta mnogi ne znaju njihovo podrijetlo, a još manje njihovo značenje. Mi se susrećemo najprije sa onim koji su kršćanski ili ih je kršćanstvo preuzelo. Križ je postojao i prije kršćanstva, ali tek s Kristom on dobiva svoje istinsko značenje, a prije je bio simbol prokletstva i okrutne smrti. Pitanje tamjana, pitanje nekih drugih stvari koje je kršćanstvo, recimo, kristijaniziralo. Pa mi imamo sada neke poganske, drevne simbole kojima je kršćanstvo dalo novo značenje.
I kad ga susretnemo na osobi, više ne znamo kome ono, što ono stvarno označava. Da li je dakle ono kristijanizirano značenje ili ono drevno pogastvo. Jedan od tih primjera svakako je Ankh. Ankh izgleda poput križa, a gore ima kao oblik jajeta malo povećan. U čemu je tajna? Dakle, to on se nalazi recimo kod egipatskog boga Tota kao ključ podzemlja. On se tumači dakle, da je on držao duše u podzemlju i imao je ključ od tog podzemlja. To su dakle drevni mitovi kojima se pokušalo to podzemlje i ta smrt nekako osmisliti. Ali on je bio nemoćan s tim ključem. Ali kad je Kristus krsnuo, ono revolucionarno što se postiglo tim simbolom, prvi kršćani taj Ankh, ključ podzemlja koji je držao Bog Tot u rukama, stavljaju u ruke Kristu. Ništa vama od toga Boga Tota, nego tek Krist ima moć otključati podzemlje i osloboditi duše podzemlja. I tako je tim jednim simbolom vrlo rječito dati novi smisao, odnosno dublje značenje koje se ostvarilo u Kristu, a drevni svijet je o tome sanjao, o tom oslobođenju. I tako da mi taj, recimo, Ankh susrećemo kod, u egipatskoj ikonografiji, susrećemo ga u katakombama kod nas kršćana, a sada i u Vika kultu, poganstvu, drevnome, dakle, takozvano vještičarstvo, koje ga uzimaju kao simbol plodnosti. Dakle, onda smo od drugih religija, često puta taj yin-yang, onda to tursko oko koje se u islamskim zemljama susreće, ali istovremeno i oni se protiv njega bore, to je kao protiv uroka, kao oblik praznovjerja, a ni u kršćanstvu nema što raditi. Međutim, ono što sam susreo, da ga ovi prodavači stavljaju na, recimo, lik Majke Božje i onda obije se tursko oko. Ali i na islamske simbole obije se tursko oko, to su komercijalni razlozi. Dakle, ono što drži to poganstvo u najvećem dijelu je komercijalizirano i zato govorimo o komercijaliziranom poganstvu koje daje vjetar u leđa tim poganskim simbolima, na taj način se popularizira od filmova, raznih romana, raznih dječjih igrica i to postaje dio naše kulture. I zato mislim da je potrebno u našem vremenu jasnije predstaviti i opisati te simbole, njihovo izvorno značenje i današnja interpretacija, da onaj koji ga na sebe stavlja barem zna što nosi. Na svakome je sloboda hoće li to nositi ili neće, ali da zna što nosi pa da zna i koju poruku šalje, ali recimo i koji me duh pokreće, koje su to motivacije, koje su to sile koje ja zazivam. Stavljam li ja na sebe Isusa Krista, Muhameda, Budu ili neke poganske simbole, na svakome da se odluči kome želi pripadati. Dosta puta se čuje bijela, crna magija, vjerovatno je sva loša. To je definitivno da je sva loša. Pokušava se umjetno predstaviti da bi postojala neka dobra magija, odnosno magija kojom bi se željelo postići dobro, od one crne ili zle kojom bi se željelo postići zlo. Ali je problem njezinog podrijetla, njezinog izvora, tako da je ta podjela samo umjetna, a bilo koji oblik magije prema katekizmu katoličke crkve za kršćanina je zabranjen, a Biblija je tu jasna i odlučna. Bilo kakav oblik koketiranja sa silama, zlim silama ili silama koje čovjek misli da može ukrotiti, njima vladati pa i u dobre svrhe, suprotan je štovanju jedinoga i pravoga Boga i kršćanin, pravi kršćanin, vjernik, toga će se čuvati. Vjerojatno kad živimo prava, da idemo na sveto misto, molimo krunicu, da živimo što nas Isus onako uči, vjerovatno da uzmemo i ove sakramente, da ih živimo, vjerovatno će nas Isus očuvati od ovog zloga, od đavola. Sve je zapravo u tome kome pripadamo. Đavol se ne boji mene, Josipa Blaževića, niti vas, niti bilo koje treće. On se boji Isusa Krista. I ako sam Kristov, njegovo sam vlasništvo. I tu đavol nema odriješene ruke. Jer mi pripadamo Isusu Kristu i zato je važno biti svjestan da ja tek grijehom
otvaram vrata i puštam zlu da uđe i da se u mome životu može uplesti. Ali ukoliko je Krist osvojio mene i koliko pripada Kristu, ne sa 5%, ni sa 10%, nego 100%, Bože sam vlasništvo i ništa se bez Božjeg dopuštenja ne može dogoditi. Mi tu imamo primjere Isusa Đavonapastova i svetogarskog župnika i brojne druge svece. To ne znači da ćemo mi biti lišeni napasti koje kakvi, ali mi znamo da to sve što se događa, Bog okreće na dobro i radi većeg je dobro. A onaj koji je otvorio vrata zlu, koji je kapitulirao, koji se ne želi predati Isusu Kristu, taj jednostavno, ja bih rekao, to je prazni hod, nema zasluga u svemu tome, niti se tome opire, nego jednostavno nije ni svjestan zapravo u čim je rukama i kamo to sve zapravo vodi. Hvala lijepa na ovom razgovoru. Bogu hvala. Zamolio na kraju, što bi željeli našim gledateljima položiti u srce? Pa, prije svega, ako ostanem u granicama ovoga događaja, odnosno Vojske bezgrešne, podsjetio bih da 2017. godine slavimo 100 godina osnutka Vojske bezgrešne i 300 godina osnutka masonerije, jer Vojska bezgrešne je nastala kao reakcija Kolbeova na 200 godina slavlja masonerije, kad su oni okolili Vatikan i prijetili da će tamo vladati. Dakle, ono što bih želio prijateljima, posebno kršćanskim, u našem društvu i svijetu u kojem živimo, potrebne su nam najprije opće ljudske vrijednosti, kojima kršćanstvo daje vertikalu. I mislim da je potrebno snažnije razviti svoj identitet, svoj kršćanski identitet, svoju svijest o pripadnosti Isusu Kristu. I to je odgovor na ovaj poziv na evangelizaciju, da svatko od nas bude evangelizator. Ja sam iz Slavonije i tamo kad mi nađemo dobar kulen ili pršut ili i kad ga jedeš ili dobar kolač, onda se to priča u susjedstvu, kako sam dobar pojeo, ko znaš kakav je bio, ili neku dobru slastičanu, ili s druge strane pročitam dobru knjigu, pogledam dobar film, želim se pohvaliti. Kako je moguće, ako sam doživio Isusa Krista, da to s nikim ne želim, to s nikim ne želim podijeliti? Ili ga nisam doživio, ili je doista upitno zašto šutim. Odgovoran sam za to. Ono što sam doživio doista trebam podijeliti s drugima. I zato je moja poruka da ne dopustimo onima koji nisu susreli Isusa Krista da nam prigovore zašto smo šutjeli. Ja bih se vam zahvalio za prijem, za riječi koje ste podijeli sa našim gledateljima. U životu vam želimo bilje Bože i blagoslova i neka vas prati Nebeska Majka Marija. I ako dobri Bog da, pa će možda se vidimo na nebo. Ako Bog da, hvala vam lijepa, mi živimo u toj nadi da ćemo se vidjeti, želimo nebo već ovdje stvoriti na zemlji, a zahvaljujem i vama koji ste već u ruke uzeli ono oruđe koje zove Maksimilijan Kolbe, suvremene medije, da preko njih prenosimo poruku evanđelja na ovaj način i želim vam puno uspjeha na tom polju. Hvala na svemu i hvala Isuse Marija. Yeah.
Hvala Isus i Marija, ja bih vas na početku pitao da se našim gledateljima ukratko predstavite. Hvala Ljudevit Maračić, ponjevac kojim hvala, svi kako mi spomeni, mogli se govoriti minorit. Tu sam već jako dugo u Zagrebu, preko 60 godina, ako se računa formacija, neke sjemenište bogoslovija i već manje cijeli svećenički život ovdje. Neko vrijeme sam bio i u Rimu, bio sam malo i u Puli, ali uglavnom sam tu u Zagrebu. Možda bi vas zamolio da nam predstavite vaš samostan, možda ti ste prve utiste kad ste dolazili ovamo, u ovaj samostan pred koliko godina? Ovaj samostan kad sam došao 48. zamislite, 48. godine, imao sam 10 godina, onda drugše je izgledao. Mi sada nalazimo, to je bio voćnjak, gdje su šljive, kruške, to bolje, sada imamo to, ali danas je potpuno to drugačije. Samostan vam je danas središte naše provincije, ovdje su i provincijal, glavno odgojna središta, klerici, postulanti, odnosno seminarci. Ovdje imamo dvije župe, su neke druge djelatnosti, kao što je izdavačka kuća Veritas, tako imamo i karitativno djelovanje, da, ali što se mene tiče, recimo ja sam tu vezan raznim drugim djelatnostima, radio sam dosta i u Čisku, u izdavanju Veritasa. A što se tiče same kuće, samostalna zgrade, ona vam je počela se graditi 1922. godine. Znači još malo pa će biti 100 godina. Kad su naši frati došli u Zagreb, a to se dogodilo 19. godine kad su bili protjerani iz Treca i Tirana, gdje se potpalo pod Italiju, pa su hrvatski i slovenski, bili slovenski fratara isto, bili potirani, došli su u sjeverne krajeve, tako da su onda ovdje u Zagrebu osnovali centralu, dobili su kapelu Svetoga Duha i oko nje slobodan prostor, bilo groblje nekada. Od Zagrebaša groblje je Svetoga Duha, groblje je bilo zatvoreno, tako da je nadbiskup Bauve tada dao fratima taj teren i povjerio da ako mogu da i župu. Župu Svetog Antuna su osnovali pred 85 godina po prilici, da, i onda je počela tu djelatnost župna i druge, mnoge druge. Tako to je bilo kad sam došao 48. godine, ovdje je bila župa Svetog Antuna, danas imamo dvije župe u Zagrebu, još Svetog Martinijana Kolbea, da, i kao još mnoge druge djelatnosti. Vojska bezrešne ovdje u Zagrebu je osnovana prije Drugog svjetskog rata, tako da je, se može reći da je počela djelovati malo baš u oči. Tako da i odobrenje je došlo, a jedan molitvenik, priručnik je bio tiskan pod naslovom Vitez bezrešne, gdje se malo propagiralo to tamo Božje. Nažalost došao je rat, poslije rata znamo što se dogodilo. Nadbiskup Stepinac je, sluteći da bi mogli imati problema, sve te organizacije i društva je preporučio da se zatvore, da ne djeluju, da ne bi imali neprilika pred vlastima, tako da je i Vojska bezgrešne, taj pokret bio do neko ruku, nećemo li zabranjen, ali nije djelovao. Ali sačuvano je u našem sjemeništu. Evo ja kad sam došao u sjemenište, 48. odnosno nam naši odgojitelji davali te informacije, zagrijali su nas zato i mi smo unutar naših zidova u sjemeništu imali. Mi smo to nazivali štovatelji bezrešne, htjeli smo izbjeći izraz vojska bezrešne, vojska u ono vrijeme milicija, znate, u starom onom režimu imala neki prizvuk malo bojovan, proturežimski, da, pa da se to izbjenje, onda smo nazivali se štovatelji bezrešne. Imali smo razne djelatnosti unutar sjemeništa, razne spastanke, akademije, izdavali smo neke svoje interne zidne novine, jer drugo se nije moglo, čak i neki godišnjak smo izdavali. Da, i tu baš mogu spomenuti da su bili jako aktivni slovenski naši kolege, potom Mirko Pikler, na primjer, on je uređivo, tehnička ne bi imao jako puno smisla za grafičko oblikovanje, taj naš list, zove se Imakulata. I tu smo mi svaki mjesec nekako obrađivali tu temu, da, tako da mogu reći da smo bili prilično i pripremljeni. Kad su se malo mogućnosti otvorile, kad se počelo malo izići van, evo, pomalo se je počelo širiti po drugim. I izvan naših sjemeništa, i u crkvi, i u Zagrebu, imamo još nekim drugim mjestima. To ovisi ipak i o svećenicima, a i o ljudima koji to slušaju.
Tako da, eto, mislim da ste se i sami mogli vidjeti da Vojska bezgrešna ovdje u Zagrebu je dosta aktivna, da zahvaljujući zalaganju neke naše subraće, mlađe, a i malo i starije, jel? Tako da, taj sam pokret danas je brojčano dosta prisutan. Pokušaj su da se malo jače sad intenzivira, da malo ide u dubinu. Dakle, kvalitetom da bude malo. Dakle, ne toliko masovnost, koliko je važna ta kvaliteta. Možda bi koju riječ kazali, kad ste bili jedna provincija, Slovenačka i Hrvatska, a sad ste dvije. Da, dugo vremena smo bili zajedno, barem preko 50 godina. Od 1920. godina slovenska provincija, današnja slovenska, potpadala je prije toga po Štajersku, austrijsku provinciju. Kad je došla nova država Jugoslavija, oni su bili neko presječeni, pa su odlukom naših generala iz Rima pripojeni tako zvanoj jugoslovanskoj provinciji. To je bila jedinstvena. Hrvatski i slovenski dio bili su zajedno, imali su zajedničku upravu, zajedničko sjemenište. Ovdje u Zagrebu je bilo i zajedničko sjemenište i novicijat u Cresu i Bogoslavija. Tako da smo sa mnom su studirali zajedno i slovenski klerici i posle su dolazili. To je do 72. godina bila je tu odgojena kuća iza na slovenskoj Tubrašu. Posle otvorili u Ljubljani u Sostru, danas su malo to promijenili, više nije u Sostru. Tako da je dugo vremena bili zajedno. Imali su jako lijepa iskustva tog zajedničkog suživota sa slovenskom Tubrašom. Tu ima dosta mojih kolega, malo mlađi, nedavno umro pater Sledar Gaudenc, koji je sa mnom tu proveo više godina u Ferikatu. Kad je došlo do diobe, mi smo i dalje sačuvali jako dobre veze, tako da mi održavamo redovito srećanje svake godine na izmjenice, jedan put u Hrvatskoj, jedan put u Sloveniji. Naši bogoslovi se također sastaju. Imamo i mnoge druge oblike zajedništva. Evo smo i definitori provincije se sastaju. I mnogi su programi, recimo i permanentne informacije, nedavno bilo u Piranu, zajedno. Želimo sačuvati tu bliskost, tu povezanost, jer isti svet, isti smo planjenci, a i kršćani kao kršćani, a i ponašno smo i susjedi. Ja. Lijepo ste to kazali. Možda bi mene osobno pitalo kako to da ste pratili tako blizu ljudima, da vas ljudi vole, ali svakoga svećenika voli, ali vi ste vrlo blizu ljudima, baš ja se tako osjećam i tamo gdje je vaš red, uvijek ste blizu ljudima. To nismo samo mi, ali sad i Franjeve što je nekako utko, on je želio da budu Franje zajedno sa narodom, jel? On je uveo mu tu malo revoluciju, redovničko poimanje, prije njega su Benediktinci i Cistercijci imali zatvorene samostane, strogo klauzura i teško je dolazilo do kontakta među običnih ljudi i redovnika. Sveti Franjo nije takav tip zamislio, on je htio da bude otvoren, da prati budu putnici, tužinci, kako on govorio, na putu, itineranti. Tako da su frati odmah postavili i zapravo zadržali su kontakt. Ono što su donijeli od prije nisu prekinuli, nego su i dalje. Tako da su uvijek bili blisko narodu u svim zemljama. Pa i u Hrvatskoj i u Sloveniji i u cijeloj Evropi oni su jako bliski narodu. I narod voli Franjevice, Františkane, Kapucine ili Minoride, kao god hoćemo. Tako da i kod nas u Hrvatskoj nismo sačuvani. Možda bi na kraju nagledateljim kazali koju preporuku i odakle uzimate ovo vedrino moć blisko s ljudima? Pa to čujte, to je teško dati jedan odgovor, ja općeniti. Ovi svi nisu baš ni svi jako vedri, nisu svi baš ni tako bliski. Ali naš odgovor je tako usmjeren da želimo biti zaista bliski i naši mladi, došlo danas i svi mladi, redovnici žive s narodom, s mladima, kontaktiraju, studiraju, izmjenjuju se ta iskustva, tako da je već tu, u početcima. A drugo što se toga tiče, mislim da bitno se ne razlikujemo od drugih, jel? Ali danas pokušavamo upravo to gesto, to ga Franje, mir i dobro, da ne samo da živimo za sebe, nego za druge. E, Franjo Afrički je govorio, ne samo sebi živjeti, nego i drugima. Evo, to je recept, odgovor na to što bismo željeli
i mi, a i drugim. Ja bih se zahvalio za ovima plemenitim reči i neka vam vas dobri Bog čuva i naplati za sve dobro na nebo, a poslovio bi se sa riječ mir i dobro. Hvala lijepa. Mir i dobro. Sada bih vas zamolio, možda bi gledatelje interesirao kako dolaziti kod vas u centar Vojske Brežice na Sveti Duh 33 u Zagrebu. Možda koji uput za naput. Kako stići do vas možda? Najlakše. Najlakše poštom. ako netko želi doći iz istočnog dijela grada, onda treba doći do Selske ulice i u produžetku te Selske ulice je ulica Sveti Duh. Ovdje je i bolnica koju mnogi poznaju za gradu Zagrebu i okolici. Pa evo, najbolje bi bilo tako objasniti gledateljima da je centar, odnosno središte te udruge, 150 metara od bolnice Sveti Duh, za koju, nadam se, svi znaju gdje je. Što bi željeli preporučiti našim gledateljima u kraju ove emisije, ovog susreta? Pa želio bi im preporučiti ono što svaki svećenik, što svaki redovnik i kršćanin želi preporučiti nekome, a to je da žive s Bogom, jer samo tko živi s Bogom može biti istinski sretan u svome životu, a naravno da i svoju vjeru napajaju iz primjera mnogih svetaca, odnosno bezgrešne majke Marije, koja evo je svima nama veliki primjer kako Bogu u životu odgovoriti sada. Ja bih se vam iz srca zahvalio za razgovor i vo životu vam poželim obilje Božega, blagoslova i sve dobro. I neka vas čuva nebeska majka Marija. Hvala, hvala vama i hvala svim gledateljima i pozdravljam svakoga ponaosob. Ja bih gledateljima napomenuo da ćemo još u sljedećoj misiji biti u nadbiskupiji Zagreb, gdje ćemo nešto više kazati uklanjano o krunici, pa ste lijepo vabljeni, a poslovili se budemo sa ovim lijepim pozdravom. Hvala Isus i Marija, do sljedećeg susreta. Ma što me pitaš kada znaš i sam? Tvoja crkva čuči u mraku, svoje moći kontrolira misao svaku. Nije tako, vi ne znate. Tvoja crkva porobljuje ljude i želi da svaka duša njena bude. Nije tako, vi ne znate. Gleda istini u oči, hrabar budi. Tvoja crkva svima samo hladnu nudi. Reci iskreno da li išta stvarate, ili naukom svojim cijeli svijet vi varate. Saro, slušaj me, ne vjeruj tome, jer Bog te promatra i beskrajno ljubi. Saro, život je dragocjen biser, ja samo želim tvoje spasenje. Zadrži za sebe spasenje to, fratre! O, ne kršća.
Slušaj me, Saro, da li znaš, Saro, da imamo majku? Da tvoja crkva nije nikakva majka. Ona je majka što spašava brižno. Ma kakva majka, čitaj proglas taj. Tu piše istina o onom što zove tebe sveti otac pakla. Nije tako, vi ne znate. Zad ti smeta pravo svjetlo, svjetlo naše skinut će maske sve. Nije tako, vi ne znate. Gledaj istini u oči, krave budi, jer samo razum daje svjetlo od tvoje žive ljubi. Reci iskreno, je li točno ili krivo, ma tko je od vas nikad nikom stvarno spasio život? Saro, slušaj me, ne vjeruj tome, jer Bog te promatra i beskrajno ljubi. Saro, život je dragocjen, di se, ja samo želim tvoje spasenje. Zadrži za sebe spasenje to, fratre! Ono! Pokazati Boga, djelima svjedočiti kroz cijeli život svoj, što majčinska je ljubav. Blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je tebe, djevice, na nebo uzeo.